pitanju 20 cm hoće joj prihvatiti roditelji i vide, ali ne vide se. Neko je rekao da ne može se, mislim, ne može, ne vidi pola bora. Složene, znaš gdje je bio problem, u tepisima, znači mi smo složili kamere. Prošlo je da radi. Ja ne mogu da odbijem ljudima video replay i vraćam kartice zbog. Da ti mene razumiješ da mi... Ne, složene su kamere, znači prije tepi, podjetno je na mjesto kada bi trebali staviti. Kad se lukne tepi, odlijepi ovako i stavi kameru sa strane i onda vrati tepi, povuče tepi. I onda mi vrati kameru s drugu ruku tu. Ne vraća na mjesto kameru sam stavio, nego je stavi, razumiješ? Kako su, ima smo rezali tepike koliko god smo mogli. Morali smo ih rezati. Senja, dao mi razumiješ. Stolicu odslušat ćemo pomaknut malo u stranu i to je... Možda ovdje desno? Ne mogu s kamerom dođu. Ne, stolicu. Ako ne napravimo.
posle će biti. Rekla mi ako zove posle ćemo da trebati menjam na opret. Treba je sad doći, ali šepnju u prvom. Ovdje ćeš si mora čistiti tu zonu, gdje će ti stalno ići ispred kamera. Tako, ili reci...